Politička situacija u Bosni i Hercegovini nikad gora u posljednjih 10 godina. Ima li ko zemlju povesti naprijed? Čovjek koji nema šta da jede ne može misliti. Ništa od povećanja penzija u federaciji. Novi zakon tek 2018. godine. 100%-tni ratni vojni invalidi odgodili proteste. Demobilisani borci ostaju ispred vlade. Ako nam ne ispune te zahtjeve, naravno da će stranke koje su na vlasti, trenutačno izgubiti izbore. Bošnjačka akademija nauka i umjetnosti bogatija za 14 novih članova. Na planinama u Bosni i Hercegovini i regiji zabilježen prvi ovosezonski snijeg.